Zahvalni smo svojim roditeljima zato što nas odgajaju i poučavaju svemu što znamo. Zahvalni smo svojim roditeljima za sve ove godine i da nema njih ne bismo bili ovo što smo danas. Zahvaljujemo prijateljima na lijepim trenucima ovih 8 godina. Hvala prijateljima za pomoć u zajedničkom rastu. Zahvalni smo našem biskupu što je osnovao ovu školu i što djeci omogućuje da se školuju i odrastaju u katoličkom duhu. Zahvalni smo ravnateljima Ivici i Želimiru Žuljeviću za sav trud koji su uložili u ovu školu. Hvala svim djelatnicima škole za sve dobro što su učinili za nas! Bekići moji, pa vi to danas pišete test? Klarička, jesi učila? Što ste svi užutili koja je to vida? Mi smo se za vas usmeno dogovorili. Tena, Marija, Leonarda, Luka Birkeš, Luka Marjanović. Trebate hitno odgovoriti. Ajmo u prve klupe. Donesite bilježnice. Filipe, možeš spustiti zastav. Ne, zabavna, pravedna, stroga kod ocjenjivanja diktata, poučljiva, puno životnog iskustva. Uvijek je bila dobra,
Vedra. Draga. Brižna. Požetvrna. Dobrohotan. Blag. Xi na lijevu, a brojevi na desnu. Ritmičan. Simpatična. Interesantna. Dobra. Povezuje gradivo sa životnim savjetima. Blagonaklona. Društvena. Uporna. Poučna. Dobra. Zanimljiva. Draga. Otvorena i uvijek spremna za razgovor. Uporna. Blaga. Strpljiva. Tiha. Trudio se dosadne lekcije učiniti zanimljivima. Strog ali blag. Uporan. Moderan. Zabavan. Učiteljica koja voli karte i atlas lopte. Zanimljiva. Zabavna. Svima prijatelj. Pomaže nam u svemu. Zabavan. Endem, ali testovi su tempirana bomba. Duhovna obnova i priredba. Strpljiv. Zabavan. Da reži. Uvijek nam pomogne. Duhovit. Ima razumijevanje. Pravedan. Dobro objašnjava gradivo. Uvijek spremna za šalu. Stroga, ali pravedna. Špreha engleski kao materini jezik. Humoristično šaljiva. Poticao nas je i jačao samopouzdanje. Blag. Vedar. Dragi osmaši, hvala vam što ste osvojili naša srca. Dragi osmaši, želim vam sretno školovanje. Pazite na svoje ocjene da možete upisati fakultet koji želite. Dragi osmaši, želimo vam puno sreće u srednjoj školi. Dragi osmaši, pazite se u srednjoj školi. Sretno vam u srednjoj školi, učite i trudite se što više možete. Želim poručiti osmašima da budu dobri u novoj školskoj godini koja će biti još teža i da kasnije upišete dobar fakultet i nađete dobar posao. Dragi osmaši, želim vam puno sreće u novoj školskoj godini. Nastavite biti dobri kao što ste bili u osnovnoj školi. Dragi osmaši, želimo vam puno sreće u životu. Da si možete naći posao. Pa, bilo je lijepo što ste bili u školi, palit ćete nam. Sve najbolje u životu i da upišete gimnaziju koju želite ili neku školu i da vam bude sretno u životu. Dragi učitelji i učenici, svi djelatnici Katoličke osnovne škole u Požegi, došli smo do još jednog kraja ove školske godine, za neke godina rastanka, za druge godina nastavljanja dalje. Najprije želim zahvaliti učenicima kojima smo mi učitelji evo predavali i učili ih ono što znamo i možemo. Vi učenici, vi ste razlog zbog kojih je nama učiteljima ovaj posao drugačiji od svih drugih poslova. Jer smo imali ispred sebe one ljude koji su puno puta htjeli biti drugačiji, koji su puno puta bili otvoreni za primanje onoga što smo mi htjeli prenijeti i hvala vam na tome. Hvala vam na svakom osmijehu, na svaku susretljivosti, hvala vam na trudu, hvala vam na otvorenosti, hvala vam na humoru kojeg ste imali. Ono što vam mi želimo je da budete normalni ljudi. U svijetu u kojem živimo puno toga se više ne zna što se slijedi, što se želi oponašati, u koga da se vjeruje. Vi samo budite normalni i već ćete biti drugačiji društvo u kojem živite. Bili ste u Katoličkoj osnovnoj školi. Sada vi osmaši kad odlazite, ove riječi osnovna i škola će nestati, ali riječ katolička će uvijek u vama ostati. Bićete katolički srednjoškolci, bićete katolički studenti, katolički očevi, katoličke majke, ljudi koji će uvijek imati katoličku vjeru i to je ono što će vas činiti posebnima. Dvije stvari posebno želim da se sjetite kad odete iz ove škole. Prva stvar, da će Bog uvijek biti blizu, gdje god bili i što god budete radili i bit će vam jako potreban. A druga stvar je humor. Dobitna je kombinacija vjerovati u Boga i biti čovjek radosti. Potom nas svi prepoznaju. Želim u ime ravnatelja, svih djelatnika naše Katoličke osnovne škole, u svoje vlastito ime, u ime svih učitelja, želimo vam svaki blagoslov na onom putu na kojem budete bili i hvala vam od srca za svako dobro i svaki osmijeh koji ste nama podarili.